horoza. Kažu kako su se pobila dva horoza. Poslije velike čarmake i dugotrajne borbe nadbi jedan drugog. Pobjeđeni pobjegne kokošinjac, a pobjeditelj od velike oholosti usprhne na zid, te iz svega grla zapjela. U isto vrijeme tuda naleti jedan jastreb, te zgrabi horoza i unese ga u šumu. Onaj pobjeđeni, kad to vidi, reče: pravo su kazali stari ljudi, ko se visi, Boga nizi.